Lijep pozdrav svim pratiteljima YouTube kanala Bosnia Phoenix, gledaocima i građanima općine Čelić. Ja ću koji trenutak sačekati svog klona da dođe, da ovo dodatno zabilježi sa svojom kamerom. Evo ga, dolazi. Lijep pozdrav i tebi. Hajde, molim te da bude sve onako kako smo se dogovorili. Da, da. Dobro. Tako, kako smo se dogovorili, znači sve što budem rekao, to zabilježi, snimi, okej. U redu. Ovaj video, poštovani gledaoci, bit će posvećen svima vama koji pratite YouTube kanal Bosnia Phoenix, svim građanima općine Čelić, do koji će svakako doprijeti ovaj snimak. Odnosi se na određene dezinformacije koje kolaju, to jeste kruže općinom Čelić, kako smo mi mediji koji se svrstao ili ti stavio na stranu svih onih koji nisu uz vladajuću strukturu. Odmah da kažem sljedeće, da to nije tačno. Kogod ne vjeruje, može i da provjeri. Informacija prva. Lično sam dva puta bio kod načelnika općine Čelić, Seada Muminovića, sa željom da dobijem intervju od njega, gdje bi mu postavio pitanja koja se tiču svih nas, građana općine Čelić, računajući da je to osoba koja treba da da pravovremene i tačne informacije, s obzirom da je na toj poziciji koju su mu građani općine Čelić povjerili. I svakako, koji je trebao ili treba da radi u interesu svih građana općine Čelić, bez obzira na boju kože, vjeroispovijest i stranačku pripadnost. Gospodin Muminović je meni kazao da ne želi se eksponirati, to jeste pojavljivati u medijima u predizbornoj kampanji i da će rado dati intervju za naš YouTube kanal nakon izbora. Ukoliko želimo da dobijemo neke određene informacije, rekao mi je da pratimo njegovu TV debatu koja će se desiti na određenom mediju i ukoliko želimo, možemo te informacije da skinemo sa tog YouTube kanala, tog medija. Tako da intervju koji smo mi željeli da snimimo sa gospodinom načelnikom nismo dobili. Koliko je meni poznato, snimali smo određene ljude koji su na čelnim pozicijama u općini Čeliće, koji su dali neke određene informacije koje smo mi željeli da znamo i tako je i urađeno. Što znači da nije tačno da smo na strani jednih, a protiv drugih ili trećih. Pružamo priliku svima onima i to smo više puta ukazivali i tražili da svi oni koji žele da se pojave, kao i u svim medijima, sa nekim određenim programskim ciljevima za dobrobit svih građana općine Čelić, a žele da ih prezentuju kako bi pridobili njihovu pažnju, njihovo povjerenje i naravno da kako bi glasali za njih. Tako, što se tiče toga, nadam se da ste zadovoljni sa odgovorom i svakako da stojimo iza naših riječi i svega onoga što sam malo prije rekao, dokaz je i sljedeća informacija koju ću vam pružiti, a pronašao sam je na Facebook profilu Mirze Šadića, gospodina direktora osnovne škole Čelić i kandidata za općinsko vijeće Čelić ispred stranke za Bosnu i Hercegovinu. Pročitat ću par njegovih inicijativa koje se tiču dobrobiti građana općine Čelić, tačnije programskih ciljeva ili želja, to jeste kako to Mirza Šadić i kompletna struktura stranke za Bosnu i Hercegovinu vidi u budućnosti općinu Čelić i život njenih građana. Nošen pozitivnim reakcijama na do sada prezentirane inicijative kako bi u budućnosti trebalo ojačati našu lokalnu zajednicu, uzeo sam sebi za pravo da danas objavim neke ideje kako u budućnosti ojačati poljoprivredu
djelatnost kojom se bavi najveći broj stanovnika naše općine. Napominjem da sam od ovih zaključaka, tačnije do ovih zaključaka, došao kroz razgovor direktan sa poljoprivrednim proizvođačima naše općine. Saslušao sam i došao do ovih zaključaka. Formirati savjetodavnu poljoprivrednu službu koja bi bila na usluzi svim registriranim poljoprivrednim proizvođačima, posebno inicirati rad sa proizvođačima direktno na parcelama, osnovati udruženje proizvođača jagode u kojem bi bili uključeni svi proizvođači jagode, formirati bazu podataka o proizvođačima, čime bi se postalo konkurentnim na tržištu. Ista ova udruženja napraviti i za ostale grane poljoprivrede, ratarstvo i stočarstvo, zaštititi, to jeste brendirati, plod jagode sa naše općine, uraditi kvalitetan marketing, prisutnost u medijima, kvalitetna ambalaža i slično. Ponovno afirmirati dane jagodastog voća Bosne i Hercegovine. Manifestacija koja je bila od državnog značaja. Uvesti zimske škole poljoprivrede, to jeste stručno usavršavanje za naše poljoprivrednike u zimskom periodu, gdje bi bili upoznati i sa novim mjerama, znanjima iz sfere poljoprivrede. Organizovati stručne ekskurzije sa ciljem usvajanja novih znanja i tehnologija koje se primjenjuju u savremenoj proizvodnji, kao što je recimo Italija i Španija. Ovo je samo mali dio preporučenih mjera sa ciljem unapređenja poljoprivrede na našem kraju. Zahvaljujem se poljoprivrednim proizvođačima koji su odvojili svoje vrijeme i kroz direktan razgovor dali okvirne smjernice za osnaženje poljoprivredne proizvodnje. Ovako piše gospodin Šadić. Dalje, šta kaže gospodin Mirza Šadić u nastavku? Pokušati stvoriti uslove za dodatno zapošljavanje, otvaranje novih radnih mjesta. Vlast i predstavnici privrednika oformiti radnu grupu koja će imati za cilj iznaći način kako pomoći lokalnim privrednicima da pojačaju svoju privrednu aktivnost, nastojati biti servis privrednim subjektima na našoj općini. U sklopu općinskih službi oformiti kancelariju koja će pomoći lokalnim privrednicima da apliciraju na projekte inicirane od svih nivoa vlasti, kao i apliciranje na projekte finansirane od strane Europske unije, predpristupni fondovi. Osnažiti saradnju sa dijasporom u cilju stvaranja preduvjeta za ulaganje na području naše općine. Povezati obrazovne profile u srednjoj školi sa potrebama privrede. Koristiti maksimalno povoljan geografski položaj naše općine, blizina Europske unije, Brčko distrikta itd. Stipendirati mlade, realno deficitarna zanimanja, sa ciljem jačanja kadrovskih potencijala naše općine. Ovo je samo mali dio prijedloga mjera za unapređenje privrede, a najvažnije je biti otvoren i saslušati stručnjake, što je u ovom prijedlogu mjera bio slučaj. Dalje gospodin Mirza Šadić kaže u svojim postovima na njegovom ličnom Facebook profilu i još jedna, nažalost, tema koju nisam želio da komentiram, a to je NK Čelić. Klub koji je ostavljen, napušten, mnogo je krivaca, ali sistemske greške su sljedeće. Nepostojanje ili bolje rečeno neinteresovanje Fudbalskog saveza općine Saveza TK ispred Općinskog nogometnog saveza, nepostojanje Sportskog saveza općine, minimalno izdvajanje za sport i klubove od strane općine. Jedini smo savez na TK bez sudija delegata sa područja naše općine itd. itd. Još jednu stvar koju je spomenuo gospodin Šadić, a to je jedan od gorućih problema stanovnika svakako naše općine je nedostatak dežurne apoteke, što uveliko otežava život naših građana. U prethodnom periodu je podnosio dvije inicijative koje bi riješile ovaj problem. Prva, osiguranje dežurstva postojećih apoteka. Potrebna je dodatna
ili potrebna su dodatna sredstva Zavoda zdravstvenog osiguranja i pod dva, osnivanje javne ustanove apoteke Čelić. Osnivanjem nove ustanove sigurno bi riješili ovaj problem jer bi upravljanje ove ustanove bilo u nadležnosti lokalnih vlasti, čime bi raspored radnog dnevnog radnog vremena bio usklađen sa potrebama građana naše općine. Isto tako, osigurano bi bilo i noćno dežurstvo apoteke. Sve u svemu, mnogim stanovnicima naše zajednice bi pomogli jer bi osigurali kontinuirano i pristupačnu zdravstvenu zaštitu. Nažalost, nijedna od ovih inicijativa koje sam podnio nije dobila podršku u prethodnom periodu. Vjerujem da nakon 15.11.2020. godine ove ideje prelaze u djela. Tako piše Mirza Šadić, kandidat Stranke za Bosnu i Hercegovinu za općinsko vijeće općine Čelić. Poštovani pratitelji, gledaoci, građani općine Čelić, evo vidite, mi smo otvoreni za suradnju i još jednom pozivamo sve one koji imaju ovakve i slične ideje i žele prezentovati građanima općine Čelić kako bi pridobili njihovo povjerenje, pozivamo ih da iskoriste ovaj trenutak, ovaj način te prezentacije kako bi sve ono što imaju reći pravovremeno i istinito došlo u svaki dom naših građana, sugrađana.